Dobar dan ljudi, danas je 23.3.2025. i danas ću vam pokazati dokle sam stigao sa svojim ovim radom. Znači, izrađujem repliku Lamborghinija Reventon. Evo sad ću vam pokazati malo da se vidi. Znači, jutros je bilo neke malo kiše pa sam otkrio ovaj najlon da se malo prozrači auto i da se malo osuši ako se ima šta posušiti. Evo, to je to, znači dotle smo stigli. Maja se sunča. Evo, to je otprilike ovako kako izgleda. Jučer nisam ništa radio jer sam imao nekih obaveza. Prekjučer sam bio malo se zafrkavao sa ovim donjim lafetima. Znači to sam uspio staviti ovdje mi na ovoj strani. Možda možete vidjeti. Tu fali, na ovoj strani fali jedan kojeg sam bio naručio. Točkove smo provizore stavili. Da se evo vidi ovako kako to. Evo, znači, auto je trenutno u takvom stanju. Znači, ono što ima na YouTube-u, one druga ranija videa, znači gdje sam bio od drveta sve pravio. Od toga drveta je jedino ostao ovaj krov koji nikad nisam završio do kraja. Evo, vidi se to sve od stajanja, jako dugo je stajalo, tako da je već i git dobio. Normalno to su godine stajanja, kondenzacije, drvo ispuca, drvo se smokrije, sve to pokazalo. Imam kalup još za ovaj ovdje blatobran zadnji. Morat ćemo to isto napraviti jedan dan. Ovdje sam se bio isto malo mučio, zaprkavao sam se ovdje da uparim ovaj, znači, killer kabine. Grijanje ima sve na sebi. Meni s ovim ventilatorom izgleda kao od aviona. Ko neka turbina. Napravio sam neki nosačić ovdje dole koji drži tu letvu. Koji drži letvu volana. I on ima na sebi u stvari selene. S tim da ću ja još ovdje ću možda napraviti jedan ili dva, znači, selena sa čahurom da drži. Jer mora biti. Ako postoje seleni, znači ovdje na ovim lafetima. A zašto oni tu služe? Pa da ne prenose vibracije i buku na šasiju i na samu kabinu. I normalno da sam išao ja sad ovu letvu volana od E46, da sam direkt spajao na ovu ramu, odnosno dole, prenosilo bi zvuk putem krajnice spone na nju i možda i vibracije na sami volan, tako da ono bi ga trebalo malo ipak sada da primiri. Evo kako sad stoji odavdje da se vidi kako se
bude dalo, znači donje rame, gornje rame. Ja nekad kažem rame, nekad lafet, mislim. Kako mi dođe. Sad trenutno točkovi stoje malo u križ, ali to ću drugim krajnicama i jednim člancima koje ću ubacivati na kraju za štelovanje. Tako da mogu part oba dva točka da gledaju, što kaže, paralelno. Evo, to je to. Znači, ovo sam doradio sam ovu rupu i proturio sam taj sad osovinicu. Evo kako to, znači sad kako to radi. Sad, da li je to neki njegov dovoljan kut, to ćemo još prostudirati. Ja sad ću probati drugu stranu, jedno ona strana, kako izgleda. Još to nije na amortizerima. Probat ću baciti amortizere od Golfa. Neke, odnosno Gevinde sve ukupno, jel? Opruge na sebi i amortizer. Evo sad kako to izgleda. I da ćemo vidjeti nekako mi oni najbolje pašu. Jako mali hod mora biti. Zato što je auto jako je nizak. Evo malo da se pogleda možda nekako sve u nekom krupnijem planu, pa ćemo vidjeti. Ako bude nam se dalo, ne mogu se više ni povući. Ne može, ne ide. Znači, auto je sad trenutno u ovakvom stanju. Ono ranije, znači što je bilo, gdje je bio od drveta i vrata i to sve. Vrata do duše imam, to su mi tamo u jednom skladištu. I zadnji imamo ovaj zadnji branik. Znači, to je od drveta što je ostalo. I to ovo sad trenutno tako izgleda. Ono ranije, to se sve može zaboraviti. Evo, to je to, znači ništa nećemo skrivati. Volio bi da sam ja imao takve neke informacije prije nego što sam krenio ovo svoje praviti, ali eto. Znači ovdje je normalno ovaj dio koji sada prikazujem predviđen je, a tako je i u originalnog, da tu bude spremnik goriva. Ovdje sam napravio ove ušice i ovdje idu šelne dvije koje pridržavaju spremnik taj. Ovdje sam još namjerno napravio. Znači sam navario jedne pločice sa navojem. Tako i dole. Ja sam planirao tu još jedan štitnik ubaciti od konstrukcije. Konstrukcija je jedna od cijevi. I normalno ova rupa je za cijev koja vodi ovdje sa strane gdje se tanka. Znači gdje stoji čep. Vjerovatno ću ovdje na ovom dijelu ubaciti još plovak koji bi to sve trebao da mjeri koliko ima goriva. A na ovoj strani ovdje, gdje je ova ploča, tu vjerovatno će ići neki akumulator ili nešto. Još dodatno, vidit ćemo sad šta bude bilo potrebno. Šta još da pokažem? Evo, znači, taj dio koji se u principu treba ovako da otvara, jel? To su ta, u stvari, šišmiševa krila. Mursi je lago i dobio po, mislim,
da je to španjolska riječ za šišmiš. Evo, tako je to tu. Sam bio planirao neki motorić koji će to otvarat, zatvarat. Ovdje, evo kako to izgleda. To je to. Od krova vidjet ću, najvjerojatnije da će to ići od lima, da ću probati to napraviti. Ima neki solucija preko onog alata što se zove engleski točak. Pa se fino može oblikovati lim, dobija tu polukrug. Ove špage tu služe samo da se najlon i cerada ne bi objesili kad kiša pada. Evo malo s ove strane da pogledate. Ako bude se dalo, opet zbog kuće ili je sve jako usko. Znači da se uhvati otprilike. Evo. Kadar neki. To je to. Znači, još malo, ako bi našao negdje amortizere, odnosno gevinde zadnje sportske za Golfa dvicu, pasalo bi mi tako. I onda bi normalno to sve stavio. I faktički ja sam riješio prednji trap. S tim još da bi naknadno morao ubacivati balans štangu. I to je to. Nazad planiram Audijev V6. Ima različit 2.4, 2.8, 3.0. Obična getriba. Znači mjenjač. Koji inače ne 4x4, nego samo ovi koji imaju prednji pogon. Sve normalno kao što stoji u Audija originala bi se prebacilo od naprijed, njemu stoji naprijed, kod mene bi, znači, samo prebaci sve nazad. I to je to, nosači se prave ili ako bude da se moglo još ta originalno prebaciti, pa da se nešto ne mora puno neki dijelova praviti, bilo bi još bolje. A vidit ćemo kako. Da li možda kompletan prebaciti od Audija i malo ga modificirati ili ići kao što sam ja išao naprijed, znači sve praviti iznova po mom, znači donje rame i gornje rame, eventualno samo taj rukavac glavčine ostaviti i to je to. Ljudi, nadam se da ste malo uživali, da vam je ovaj moj video ubio koju minutu dosade. I eto, do sljedećeg javljanja, ja vas pozdravljam. I ako vam se sviđa, pritisnite oznaku palac gore, evo, čisto malo da popravimo neku statistiku. Hvala lijepa ljudi, odakle god gledate ovo i živjeli, pozdrav.